Dva sastanka sa dvije vodeće političke opcije u Hrvatskoj. Danas je bio sastanak sa Hrvatskom demokratskom zajednicom. Možemo ovdje otvoreno reći da je sastanak bio apsolutno konstruktivan. Nećemo sada spominjati da je naša platforma za Hrvatsku zadovoljnih ljudi kompatibilna, da je u programu HDZ-a apsolutno se nalazi. Ono što je važno, da ćemo, ukoliko Hrvatska demokratska zajednica uspije formirati buduću vladu, dobije povjerenje hrvatskih građana, sigurno nastaviti socijalni dijalog, sigurno razgovarati i sigurno nastojati sve ono o čemu smo danas razgovarali da se to provede. Mislim da je platforma koja SSSH iznije u oči ovih izbora, dakle za Hrvatsku zadovoljnih ljudi, jedan referentan dokument o kojem svaka stranka i svaka vlada treba voditi računa, budući da ona dolazi od onih aktera u hrvatskom društvu koji znaju konkretne probleme hrvatskih radnika. HDZ i naša politička obitelj je stranka koja u fokus stavlja rad pojedinca, njegov dostojanstven život, njegov mogućnost da priskrbi sebi svoje obitelji, društvu, da bude kvalitetan na svaki način i pridonese našem gospodarskom rastu, pa kao i porezni obitelj između ostaloga. Zato ćemo voditi računa o učinkovitom, sustavnom socijalnom dijalogu, o kontinuiranom radu gospodarskog socijalnog vijeća, o uključivom procesu zakonodavno, što znači u ranijoj fazi kada vlada priprema pojedine zakonske nacrte, da su sindikati u svim mogućim aspektima u njih uključeni i da na taj način donosimo propise i u razumnom roku koji su onda dugoročni, koji su kvalitetno pripremljeni, koji su u krajnjoj liniji u europskom duhu. Mislim da smo danas dotaknuli sve bitne teme i da će ovaj sastanak služiti kao jedan poticaj daljnjeg kontinuiranog dijaloga i rada za boljitak svih hrvatskih radnika.